odvratni su mi ti naši stari spotovi jer izgledamo grozno, nije bilo stilista, mislim kao da sam živjela ono prije 200 godina. Laži, laži, laži me, ti da lažeš najbolje. Prve novce za album Alka Vuvine tu mi je posudio tata, 5000 maraka koje sam mu vratila. Pjesma Laži me mi je zapravo kupila budućnost. Kuću, auto, stan, život. Bilo je to negdje u okolini Sarajeva, nekom domu nekog saveza, ne znam kojeg. Desio se u međuvremenu na snijeg. Došli smo i zapravo samo smo mi došli tamo. Postavili instrumente i došlo je dvoje ljudi koji su nam zapravo napravili nagradu za naš trud što smo uopće došli tu. Mama, tata, pomogli ste, ali odmah sam počeo zarađivati, tako da danas to što si radio prije ti izgleda smiješno, to izgleda strašno ozbiljno. Ali ne vidim razloga da se zbog bilo čega hvatim za glavu. Kao jako mlad Slavu sam zamišljao da su jako lijepe cure oko slavnih ličnosti i zamišljao sam da vozim nekakva slavna osoba, mora voziti Harley Davidson. Pa bilo je teško u početku, mi smo otišli kao kvartet 4M u svijet bez ičega, sa 100 maraka.